Poštovani gledatelji, lijep vam pozdrav i dobrodošli u još jednu svakodnevicu, i to posljednju ovoga tjedna, a nju ćemo posvetiti vašem zdravlju. Večerašnja tema bit će osteoporoza i predstavljanje novog projekta promocija zdravih navika s ciljem prevencije osteoporoze. Zato mi je velika čast što u svom studiju mogu pozdraviti izvrsnog poznavatelja ove teme, profesora doktora znanosti Dalibora Krpana. Dobar vam večer i dobro mi došli. Dobar večer. Mi smo prije emisije se upoznali, pričali smo malo o temi, uveli se zapravo u temu što ćemo danas govoriti, pa ste mi ispričali svoj životni put i kako ste se odlučili uopće baviti osteoporozom. Pa krenut ćemo projekt novi koji sam i najavila na samom početku. Nekako ste kroz sve te godine iskustva zaključili što nedostaje, što treba učiniti po tom pitanju, pa evo o čemu se radi u projektu. Da. Zapravo ja se nikad nisam htio baviti kostima, samo da se ispravim, ja sam se morao početi baviti kostima kad sam počeo svoju profesionalnu karijeru prije 40 godina. Pogodilo se da je to baš bilo u vrijeme kada je medicina se počela baviti kostima, tako da imam jednu percepciju možda drugačiju od većine kolega, jer pratim cijelo to područje od samog početka ili prapočetka. Sve je krenulo na dijalizi, ja sam dobio posao na dijalizi, pa je tamo sve krenulo. Projekt o kojem je riječ, kao što ste rekli, je promocija zdravih navika s ciljem prevencije osteoporoze. Provodimo u suradnji sa Ministarstvom zdravstva i Hrvatskim zavodom za zapošljavanje, a on je sufinanciran od strane Europskog socijalnog fonda. Zašto smo se upustili u to? Pa zato što zapravo je osteoporoza i dalje ignoriran veliki zdravstveni problem. Ignoriran vjerojatno zato što ne postoji dovoljno znanja o tome, ni u javnosti, a nažalost zapravo još ne postoji ni dovoljno znanja među liječnicima, jer to je jedno potpuno novo područje. Općenito biologiji kosti se još uvijek ne uči, biologija kosti nije inkorporirana u redovitu edukaciju liječnika. Također ne postoji nikakva svijest o potrebi prevencije. A klinička praksa uvedena prije 20 i nešto godina, koja se temelje na širokoj primjeni lijekova, nije dala dobre rezultate. I to možemo vidjeti iz puno podataka. Prvo, incidencija komplikacija, dakle učestalog teških prijeloma, među kojima su recimo i teški prijelomi koji daju trajni invaliditet. Recimo, ljudi možda i ne znaju da je prelom kuka u 80% slučajeva završava trajnim invaliditetom. Također, broj fraktura se nije smanjio usprkos činjenici da se već preko 20 godina široko primjenjuju lijekovi. Svake 3 sekunde dogodi se jedna fraktura osteoporotična. Također, to možemo vidjeti i možda najbolje vidjeti iz financijskih podataka, jer to se točno računa. Pa tako recimo izračunato je, a to je podatak iz 2017. godine, da je trošak osteoporotičnih preloma u EU preko 40 milijardi eura godišnje. To je zapravo najveći trošak za zdravstvo. Dakle, osteoporoza je veliki problem ne samo za pacijenta i njegovu obitelj, već i za cijelo društvo. I mislim da se mora promijeniti pristup. Mi već dovoljno znamo o tome da se treba korigirati klinička praksa, a ključna je edukacija i ključna je prevencija. Cilj ovog programa koji mi provodimo je upravo edukacija građana o tome zašto je važna prevencija, kako ju provoditi, i kako, što mogu sami učiniti da im se ne dogodi ta komplikacija, jer zapravo ako gledamo čisto biologiju kosti, naš skelet bi mogao funkcionirati sasvim dobro i 500 godina, jer se kosti obnavljaju svakih 10 godina. Dakle, ono što smo svi mislili do nekada, a i mnogi misle danas, da je to starost, stari ljudi, stare kosti, pa šta tu možemo, naprosto nije istina. Dakle, kosti se stalno obnavljaju, inače se sve u našem tijelu stalno obnavlja, i dobrim održavanjem, a to je prevencija, možemo spriječiti komplikacije. To je najbolje usporediti sa kućom ili zgradom, to je svima najbliže.
ako održavamo objekat, onda on može trajati stotinama godina, pogotovo ako smo ga napravili sa dobrim materijalima i sa dobrim statičkim proračunom. Ako to ne činimo, taj objekat će se srušiti kod prvog manjeg potresa ili bez potresa. Evo vidimo što se događalo u Turskoj pa i kod nas. Dakle, održavanje je prevencija. E sad, što to znači? Mi u sklopu programa učimo, educiramo ljude kako to provoditi. Promoviramo i prezentiramo alate što svako od nas može raditi. A može puno. Tjelovježba je naravno temeljna prevencija, ali nije svaka tjelovježba jednako dobra. Neke tjelovježbe mogu biti i loše za skelet. Postoje neke nove terapijske metode koje nemaju nuspojava, a mogu puno više napraviti nego što to lijekovi rade. A to su recimo, to je recimo terapijska nuklearna magnetska rezonanca koja potiče obnavljanje kosti. Dakle, zapravo moramo se malo više baviti kostima i osteoporozom, ali i šire od toga, jer u biti ta jedna nova paradigma koja bi trebala biti obrazac ponašanja se temelji na jednom potpuno drugačijem modelu nego što je to do sad bilo, jer osteoporoza i praksa koja je uvedena 90. godina, osteoporoza se zapravo definirala po prvi put 1994. godine i to na jednom obrascu, na jednoj hipotezi koja je u to vrijeme se činila vjerojatnim, ali to je bilo vrijeme kad smo jako malo znali o kostima. I pokazalo se da ta hipoteza da se radi o smanjenju mase kosti pa zato kost puca nije dobra. Jer zapravo osteoporoza nema puno veze s masom, nego ima veze sa čvrstoćom kosti. A čvrstoća kosti nije isto što i masa. Nažalost, čvrstoću kosti ne možemo izmjeriti ničim i bilo bi puno jednostavnije kad bi to mogli. Denzitometrijom ne mjerimo čvrstoću. Ali možemo procijeniti da bi to mogli, moramo nešto znati o biologiji kosti. I to je zapravo glavni cilj, dakle edukacija i liječnika, ali i javnosti, jer ako budemo znali nešto više o skeletu, moćemo bolje prevenirati komplikacije. Upravo to je, kad ja kao laj gledam medicinu, ja sam sve mislila da je i osteoporoza definirana ono u staroj Grčkoj, već oni su znali što se događa s kostima, sve se to znalo, zaista evo, prije 40 godina je tek krenulo istraživanje da. Toga svega. Rekli ste, ta prva paradigma nije takva, danas znamo malo više, moramo mijenjati tu paradigmu. Na koji način, imate iskustve s liječnicima u Hrvatskoj, pričate, žele li se oni educirati o tome, pa nemaju negdje mogućnosti se educirati ili evo, što je problem i u svjetskoj zajednici? To što govorimo o osteoporozi, to je problem svagdje. Naravno se liječnici žele educirati. Sad drugo pitanje, koliko se mogu educirati? Kad su kosti u pitanju, zapravo činjenica je da se i nisu baš mogli educirati jer niko nije o tome previše znao. A i to što se saznalo još uvijek je nekako ostalo u domeni uskog kruga ljudi koji se s tim bave. Treba osigurati transfer znanja. Dakle, to je ono što sad, recimo, tim se ja najviše bavim. Nedavno je osnovana i nova međunarodna udruga International Musculoskeletal Foundation koja upravo to radi. Šta znači transfer znanja? Obično se misli da to radi fakultet. Je, ok, fakultet radi, međutim, tehnologija i farmaceutika i naše znanje tako brzo napreduje da fakultet to ne može pratiti. Tako da realna je situacija takva da doktore uglavnom educira farmaceutska industrija i hvala im na tome, jer edukacija se provodi kroz kongrese, simpozije, medicinske sastanke, prezentacije i to se najbolje može vidjeti upravo na primjeru osteoporoze. Zašto zadnjih 10 godina ili 15 godina nema ni riječi o osteoporozi, a prije 20 godina je bilo svaki dan ta tema. Sjeća se reklama na televiziji, još bilo osteoporozi. Sad. Zato što je farmaceutska industrija i sama shvatila da ona je obrazac i ona klinička praksa koja je uvedena tamo 2000. ili 99. nije dovoljno dobra, da lijekovi nisu riješili problem, da ne samo zbog nuspojava da imamo problema, ne samo zbog nuspojava, nego imamo prelome zbog nekritičke i neadekvatne primjene lijekova. I oni su jednostavno prestali financirati promociju i edukaciju.
Tako da zapravo mi praktički zadnjih 15 godina nemamo ništa osim jednog predmeta fakultativnog na Zagrebačkom, recimo, fakultetu koji se provodi u sklopu doktorskog studija, a to je vrlo mali broj kolega koji idu na doktora znanosti. Ne postoji, dakle, nekakva sustavna edukacija. Naravno, pokušavamo to promijeniti, pokušavamo to raditi, ali treba će za to malo i vremena. Dakle, prvo se trebalo stvoriti nekakvo znanje o tome, dogovoriti nekakav paradigma koja bi onda mogla biti i predmet edukacije. Sad to imamo i sad nam samo predstoji edukacija. Dakle, kroz ovaj projekt mi ćemo educirati, i to je cilj, građanstvo, a nadam se da će biti projekata i da ćemo i kroz fakultet, sveučilišta povećati, pojačati. E, to se već i radi. Objavljene su i neke knjige. Ja u tome intenzivno sudjelujem, kao što sam sudjelovao i prije 20 godina u onoj promociji, ali moramo to krenuti sada ponovo, jer smo dosta toga i saznali. Kroz 20 godina smo skupili nova iskustva. U svakom slučaju, ono što je najvažnije da ljudi znaju, općenito skelet, dakle, kad kažem skelet, mislim na koštano-zglobni sustav koji mora funkcionirati kao jedinstveni organ poput simfonijskog orkestra. Zato ga je najbolje zvati organom, a ne sustavom. Jer i za orkestar kažemo da je to orkestar, a ne kažemo za simfonijski orkestar da je to, da je to sustav različitih instrumenata. Jer oni moraju proizvesti i harmonični zvuk, dakle zajednički proizvod. Naš skelet se sastoji od, namjerno koristim izraz skelet, iako doslovno to u prevodu znači kostur, jer nemamo ni imenicu za najveći organ u našem tijelu, koji se sastoji od kostiju, hrskavice, mišića, tetiva, ligamenata i fascije. I svi ti dijelovi moraju zajedno funkcionirati. Dakle, prvo što moramo shvatiti o kostima, a onda to se tiče i osteoporoze, je da je taj holistički pristup. Dakle, ne možemo liječiti osteoporozu kao zasebnu bolest. Drugo je personalizirani pristup. Zašto personalizirani? Kosti se stalno, kao i drugi dijelovi tijela, stalno mijenjaju. Recimo, kosti se u potpunosti obnove u 10 godina. Na taj proces obnavljanja strukture utječe puno toga. Genetika, biokemija, metabolizam, hormoni, ali i biomehanika. Dakle, ako čovjek ima artrozu koljena i zato ga boli desno koljeno, onda moramo znati da taj problem nije samo bolest desnog koljena, da će ta osoba imati problem sutra, preksutra i sa lijevim koljenom, sa kralježnicom, a i sa prelomima. Dakle, ne možemo ostati samo na simptomatskoj terapiji, smanjiti bol u desnom koljenu. To je bitna promjena koju moramo napraviti, a da bi mogli doći do efikasne terapije, moramo vidjeti, pokušati otkriti koji su mogući uzroci. Recimo, pitanje nekakvih rizičnih bolesti. Vrlo rijetko, gotovo nikad nisam dobio pacijenta koji ima dijabetes, koji je došao s pitanjem, poslao me doktor i došao sam sam da vidim što to ja trebam raditi za skelet, jer znam da je dijabetes rizična bolest za skelet. Činjenica je, koja je potvrđena znanstvenim dokazima, da kod dijabetičara puno je veći rizik i za prelom, i za osteoporozu, i za osteoartritis. Dakle, ako neko ima dijabetes, mi moramo početi sa prevencijom ranije, a ne čekati da se dogodi problem. Zatim, naravno, hormonalne bolesti, rana menopauza, ali to je već, recimo, rana menopauza je već poznata rizična situacija za osteoporozu, ali recimo ne zna se da kifoza, ravna stopala. To ste me šokirali prije emisije, ravna stopala. Loša statika neće dovesti samo do promjena u zglobovima, nego i u kostima, jer se kost obnavlja svakodnevno na način da vibracije koje se prenose na kost mišićnim kontrakcijama su signali koštanim stanicama kakva unutrašnja arhitektura treba biti. Kost je inteligentan organ. Kost nastoji odgovoriti našim potrebama. Pošto mi koji put sjedimo, koji put ležimo, koji put trčimo, dakle, statika se stalno mora prilagođavati novoj situaciji. Kost iznutra ima pregradne zidove i ti zidovi se svaki dan ruše i zidaju. Ali ne stihijski, nego sa smislom i razlogom. Prema signalima koje šalju kontrakcije mišića,
preko vibracija u kostima. Dakle, ako statika nije dobra, to znači ako kralježnica nije dobro arhitektonski postavljena, nego je recimo kifoza ili skolioza, onda su vibracije krivo raspoređene, poput boce koju stavite na vibracijskoj platformi, pa ako ne stoji ravno, vibracije će se krivo rasporediti i to će dati pogrešne signale koštanim stanicama. Posljedica toga će biti osteofiti, nakupljanje kalcifikata izvan kosti, oko zglobova, i manjak koštane trabekule, koštane pregrade, tamo gdje bi trebala biti kao nosivi zid. Ako nema nosivog zida tamo gdje je najveće opterećenje, doće do urušavanja, a tako se događa i s kostima. Dakle, to su neke stvari koje ne trebaju samo doktori znati, to bi trebali svi znati. Upravo ja, ako sam vas dobro shvatila, dakle, kod ostalih bolesti imamo prevencija, pa čovjek oboli, pa lijekovi. Pod velikim slovima lijekovi, imamo lijekove za to. Kod osteoporoze je prevencija velikim slovima, pa onda oboljenje. Nema zapravo lijeka, ako sam dobro shvatila. Osteoporoza nije bolest, nego stanje slabe čvrstoće kosti koja rezultira prelomima. Dakle, liječenje osteoporoze je zapravo prevencija. Dakle. Kako? Tako da poboljšamo i stalno poboljšavamo strukturu kosti, odnosno čvrstoću kosti. Jer čvrstoća kosti ovisi o toj unutrašnjoj arhitekturi i ovisi ne toliko o kalciju, o kome se već puno toga pričalo, nego onom mekom dijelu kosti, dakle koštanom osteoidu. To je kolagen od tkivo koje stvara koštani matriks i daje kostima fleksibilnost, poput onih čeličnih armature u armiranom betonu. Dakle, puno toga što se mislo o osteoporozi se zapravo pogrešno mislo zato što nismo znali. Ali sve što danas znamo je vrlo logično. To nisu nikakve mudrolije da treba ne znam kakvu znanost znati. Samo malo zdravoseljačke logike povezati sa nečim što je jasno, najbolje povezati sa zgradom. Svi živimo u nekakvom stanu, nekakvoj kući i znamo da nosivi zid mora biti tamo gdje najveće opterećenje. Dakle, opterećenje je ključan signal koštanom sustavu i to opterećenje mora biti dobro raspoređeno. Zato je čovjek, zato ima takvu arhitekturu skeleta, dvostruko S kralježnice, kutovi bedrne kosti nisu ovakvi nego ovakvi, stopala nisu ravna nego imaju svo, dakle sve ima to svog razloga. Arhitektura skeleta je takva da se na najbolji način distribuira opterećenje koje naše tijelo prima zbog sile teže, tako da svi dijelovi skeleta preuzimaju dio tog opterećenja. Kako se dijagnosticira osteoporoza? Rekli ste da ne možemo baš utvrditi čvrstoću, ako se ne varam, ali ima li neka, evo, da dobijemo dijagnozu osteoporoze? Da, to je jedan od velikih problema, jer mi smo naučili u medicini, što je logično, da sve hoćemo mjeriti i gledamo nalaze, kako se to obično kaže. Dakle, pokušavamo sve si na neke mjerljive parametre. No, tu imamo veliki problem kad je osteoporoza u pitanju, jer nema metode kojom ćemo moći izmjeriti ono što je najvažnije, kakva je čvrstoća kosti. Zašto nema? Zato što čvrstoća kosti ovisi o kvaliteti tog kolagena i o unutrašnjoj arhitekturi. Ne postoji metoda kojom to možemo, mislim da nikad neće ni postojati, jer je to naprosto funkcionalnost. Dakle, najbolji test je kad bi čovjeka bacili pa bi vidjeli s prvog kata, s drugog pa trećeg, pa da vidimo kao što imamo za srce ergometriju. Naravno, to ne možemo raditi. Ali možemo procijeniti. Dakle, dijagnostika osteoporoze se mora temeljiti na procjeni doktora prije svega, koji mora znati nešto o biologiji kosti i koji mora povezati te činjenice. Naravno će nam dobro doći i denzitometrija, pa neke laboratorijske nalazi, ali ne možemo temeljiti dijagnozu samo na nekakvom nalazu. Dakle, dijagnoza je sinteza podataka među kojima su najvažnija anamneza. E, za to je i problem, jer za dobru anamnezu doktor mora imati i edukaciju, ali mora imati i vremena. A u prosjeku doktori, ne u Hrvatskoj, to je podatak i iz Njemačke i Amerike, troše 2,5 minute na razgovor s pacijentom. U tom periodu vi ne možete ništa nego pogledati neki nalaz. Kako će se to promijeniti? Mislim da se mora promijeniti, da medicina ipak možda mora uvažiti da to ipak nije nešto što mi ne možemo 8 milijardi ljudi ili sutra će biti 10
podijeliti u 10 ili 15 ladica koje ćemo zvati dijagnoze i liječiti sve isto. Evo, to je najbolji primjer osteoporoze. Zašto ti lijekovi nisu dali rezultate? Pa zato što smo sve ljude liječili na isti način. Reći, samo 108 milijardi ljudi, 8 milijardi skeleta. Pa tako je, da. Dakle, moramo personalizirati i u drugim područjima, ali pogotovo ovdje, jer je to vrlo kompleksno područje. A to je sad i problem onda i vremena, tako da zapravo to je nešto što nema jednostavnog rješenja i zato još jedan put ponavljam, je jako bitno ne samo educirati doktore, nego educirati građanstvo. Ljudi, ali i medije, znači, da šire svijest. Evo, ja nisam imala ništa pojma ome što ste. Ja sam mislila da postoji lijek za osteoporozu, da je to onako normalno. Stari ljudi imaju i idemo dalje. Živimo u komercijalnom svijetu gdje zapravo, ako se ne plati medijima, nema priče. Mislim, dobro ste rekli, mediji su tu jako, jako važni i odgovorni. Imamo problem danas kroz društvene mreže, svašta se nudi, koje kakve smeće, a tim više bi zapravo onda i mediji se morali angažirati, jer tu ipak postoji nekakav, recimo, filter, ne može se baš svašta nuditi, iako se nudi i kroz medije svašta, ali mi medijima bi trebalo biti sad važno vjerodostojnost, dakle... Ali samo pričamo o nekakvim prevencijama za karcinome, uvijek su to javno zdravstvene akcije, prevencija karcinoma, ali evo, ovo je nešto gdje zaista možemo učiniti nešto. Upravo to što se radi. Karcinomi su recimo nešto što je poznato, svi ljudi se boje raka i to je dobro, naravno da je dobro. Dijabetes isto prevencija, liječenje hipertenzije je prevencija, hipertenzija ne boli. Dakle, ali ljudi, zašto svi piju lijekove za tlak? I nemate nijednog čovjeka koji će reći neću piti lijeke, mene boli. Zato što 70 godina ili još i više učimo ljude da visoki tlak nosi rizike za krvožilne bolesti, infarkt, inzult, bubrežno zatajenje i ostale komplikacije. To bi trebalo napraviti i sa kostima. Dakle, to je ono što je cilj ovoga projekta i drugih projekata, i to je u krajnjoj liniji ono što ja najviše radim i zašto ta poliklinika kao centar se i bavi područjem koštano zglobnim kroničnim bolestima. Kad sam rekla toga nema liječenja, ali imate evo neki novi koncept malo u liječenju i prevenciji upravo u kao centru, pa o čemu je tu riječ? Da. Novi koncept proizašao je zapravo iz novih znanstvenih činjenica, ali i iz loših iskustava u dosadašnjem konceptu. On se temelji, dakle, na holističkom pristupu. Kao što već rekao, moramo gledati skelet kao cjelinu, kao simfonijski orkestar i pobrinuti se da taj skelet dobro funkcionira. Dakle, liječenje ne može biti samo desno-lijevo koljena, samo osteoporoza, samo artroze, uvijek moramo gledati cjelinu. Drugo je taj personalizirani pristup i treće je integrirano liječenje. Dakle, mi u sklopu tog koncepta na kraju zapravo najviše težište stavljamo na određene tjelovježbe. Dakle, ja uvijek preporučam, ja najviše preporučam TEDO tjelovježbu koju sam ja i uveo prije 25 godina. Zašto? Zato što je praktična. Zato što ljudi mogu raditi sami kod kuće, radi se sjedeći, ne mogu se ozlijediti. A tjelovježba se temelji na osnovnim principima taekwondoa, pa se zato je zove TEDO, jer zapravo se to znanstveno iskustvo i znanstvene činjenice su pokazale da su ključne ritmične kontrakcije mišića. Dakle, nije nužno skakati na glavu i ne znam kakve vježbe raditi, dovoljno je samo ritmično stiskanje i puštanje mišića. A to može svako, i neko koji ima 100 godina i koji ima 10 godina. Svako može dozirati opterećenje i svako si može naći pola sata vremena za vježbe. Ali moramo to osvijestiti. Njih ima samo 13. Mi imamo sad praksu, imamo video gdje šaljemo preko linka pacijentima, ali je primjećujem, dakle, iz prakse da ljudi dosta to ovako bagateliziraju, pa zato ja dosta pričam ljudima da je to važno, zašto je važno. Ljudi obično kažu, ma ja sve vježba, stalno se priča o vježbama, pa svi pričaju o vježbama, a niko ne vježba. Jako je bitno, moramo razumjeti da je to conditio sine qua non, kad je skelet u pitanju, a i druge stvari. Zatim, puno koristimo terapijsku nuklearnu magnetsku rezonancu, jednu tehnološku
novost, koja je relativna novost, koja bitno mijenja naše mogućnosti liječenja koštano-zglobnih bolesti. Terapijska magnetska rezonanca je zapravo proizašla iz dijagnostičke magnetske rezonance, koja je dobro poznata, 40 godina i preko toga se koristi. Terapijska magnetska rezonanca je patentirana prije 22 godine u Njemačkoj pod kraticom MBST. Ona je manje poznata samo zato što još nije sasvim iskomercijalizirana, pa nema tog klasičnog marketinga. Ali to je pitanje vremena. No, to je znanstveno utemeljena metoda, konačno objašnjenje magnetske rezonance još dao Nikola Tesla. Ono što je prednost te MBST, terapijske magnetske rezonance, je da nema nikakve nuspojave. Se radi o energijama od 0,4 do 2,35 militesla, dakle 10.000 puta slabije energije nego dijagnostičke, koja ima 1,5 i 3 tesla, kao što znamo. Znamo da ni tamo nema nikakve nuspojave. Dakle, nema nikakvih rizika, nikakve nuspojave. Sama terapija je vrlo elegantna, čovjek obučen leži na uređaju, može se micati, nije u tunelu kao što je kod snimanja. I ta metoda zapravo potiče obnavljanje tkiva, to je njena glavna prednost. Za sada, nažalost, imamo jedino mogućnost primjene kod koštano-zglobnog sustava, dakle primjenjujemo je kod liječenja osteoartritisa, gdje se potiče obnavljanje hrskavice, i osteoporoze, gdje se potiče obnavljanje kosti djelujući na osteoblaste. To je de facto stanična metoda. Ali ona ima i svoje limite. Ako mi kasno to počnemo raditi, onda nećemo postići rezultat, jer zapravo magnetska rezonanca ne stvara hrskavicu ni kost iz ničega. Ona zapravo puni energijom naše vlastite stanice koje to rade. Dakle, moramo imati nešto vitalnih stanica. Zato je opet važna prevencija i znanje o prevenciji. Naravno, primjenjujemo i lijekove. Dakle, nisu lijekovi ovi lijekovi za osteoporozu za zabraniti. Točno je da mi imamo i negativne učinke, imamo i prelome koje se mogu dogoditi nakon primjene, ali to nije zapravo problem ili mana lijeka, to je mana loše primjene lijeka, jer smo mi nekritični to radili, mi smo lijekove pisali svima koji imaju nekakav nalaz na denzitometri, što nije zapravo adekvatno. Lijekovi imaju svoje mjesto kod nekih metaboličkih bolesti koji idu sa patološkom koštanom pregradnjom, i čak i recimo i kod metastaza u kostima. I tu su oni sjajan izbor. Dakle, doktor mora procijeniti kad je pacijent za recimo primjenu nekog lijeka i kojeg, kad je za primjenu MBST-a, a tjelovježba ostaje uvijek kao u svakoj varijanci. Sveti grao. Kao sveti grao, da. Kao sveti. Evo, mi smo na samom kraju, imamo još minuticu, pa onda evo samo je za kraj, imam ja jedno ovako laičko pitanje. Nama su uvijek stari govorili, nemoj to trošiš kosti ako čučimo, ili stojimo na pitanje. Ima li u tim zabludama nekakve istine? Mogu li se potrošiti? Nema istine. Apsolutno zabluda. Nema trošenja. Dobro. Ništa u našem tijelu se ne troši. Mm-hmm. Hrskavice se ne troši. Sve se obnavlja. Mi skupljamo lezije, mi možemo skupljamo štete. I štete se kumuliraju. Ali ako pomognemo našem tijelu da se bolje obnavlja, mi ćemo zapravo moći sačuvati kvalitetu. Sjajno je to zapravo objasnio profesor Miroslav Radman. Ja ću ga citirati sada, kada je rekao: starenje i bolest su posljedica identičnog procesa korozije proteina. To je jako dobro rekao, jer svima je jasno kad stavimo nekakvu šipku na balkon i na kiši da će korodirati. Sve što mi jesmo su proteini, bjelančevine, naravno različite, koje proizvode naše stanice. Dakle, naše tijelo se stalno obnavlja, svaki dio tog tijela. Za kosti je potreban onaj specifični kolagen, za hrskavicu druga vrsta kolagena, koža također, hormoni se sastoje od proteina. Dakle, ključna je aktivnost stanica. A šta je važno za aktivnost nekakve tvornice? A recimo, možemo reći da su te stanice tvornice. Najvažnija je energija. Jer ako isključimo struju, tvornica, taman da ima i najbolji menadžment i najbolje radnike, ne može ništa raditi. Dakle, to je recimo objašnjenje MBST-a. Dakle, energija je ključna. Ako mi osiguramo dobru energiju stanicama, dobar protok energije i pokušamo eliminirati koliko god možemo sve ono što negativno utječe na aktivnost stanica, onda bi sasvim sigurno
mogli živjeti jako dugo. I kao što je rekao profesor Ratman, teško je reći koji je konačni, koji je limit. Dakle, ima ozbiljnih znanstvenika koji misle da bi životni vijek mogao biti 500 godina. Šta je to da se mi rodilo u vremenu kad će to biti moguće? Da, sad još daleko smo od toga, ali ključno je zapravo kvaliteta života. Da, kvaliteta života. E, to je opet se vraćam sad na osteoporozu. Osteoporoza je to problem. I nije ni smrtnost tako mala nakon preloma kuka, ali to je manje važno. Najveći problem, to je ozbiljna bolest i zato to ljudi moraju razumjeti, jer mislim da to se podcjenjuje, da se misli, a od toga se neće umriti. Od osteoporoze se umire polako i teško. I kad se dogodi to, onda je to tužno. Ja sam puno pacijenata takvih vidio, to su tužne sudbine i nikako ne bi trebalo dozvoliti da dođemo do toga. Ni po koju cijenu. Dakle, prevencija što prije, to bolje. Hvala vam puno. Evo, nadam se da smo malo uplašili gledatelje. Mene ste zasigurno uplašili, pa ćemo raditi na prevenciji. Prevenirali smo druge stvari, redoviti neki pregledi za karcinome, kao što sam spominjala. Lijepo, osteoporoza, rekli ste, umire se polako, možda još nekad i gore. Hvala vam puno što ste evo i na ovako metaforički način nam objasnili, nam laicima, na koji način taj sustav cijeli funkcionira i ta nova paradigma koju evo i kroz ovaj projekt želite provesti, i hvala vam što činite sve te napore da to bude bolje. Hvala vam. Hvala vama, dragi gledatelji, što ste bili večeras uz nas. Lijep vam pozdrav, do ponedjeljka.